zapravo kolikim se to novcima radi i može li uopće država dati jamstvo s obzirom da je restrukturiranje već završilo prije 2 godine? Jeste li možda oko tog može li u kontaktu s nekim iz Europske komisije? Što se tiče 3. maja, dakle, da ponovno malo ne prate svi baš tako detaljno cijelu ovu priču, važno je da se prisjetimo u trenucima restrukturiranja hrvatskih brodogradilišta prije ulaska u Europsku uniju. Uljanik je tada pomogao 3. maju da bude u procesu restrukturiranja i taj proces restrukturiranja je sukladno pravilima o restrukturiranju poduzetnika u poteškoćama završen krajem 2017. godine. To je važno da podsjetimo, znam da vi to jako dobro znate, ali važno je da to svi ipak imaju na umu. Kao što znate, 3. maj je društvo koje je sada dio Uljanik grupe, međutim odvojeno je kao pravni subjekt i to je ono što je najvažnije. Mi smo u komunikaciji sa upravom društva, oni su više puta bili i na sastancima sa mnom, a osobito sa ministrom gospodarstva, u posljednje vrijeme i sa ministrom Bošnjakovićem, ministrom financija, svi su uključeni koji su relevantni. Temeljito smo analizirali stanje trenutno i činjenicu da tamo postoje brodovi koje treba dovršiti. Dakle, riječ je o 4 broda. Ono na čemu mi sada radimo je proces koji će imati svoje 3 faze. Prva faza bi se odnosila na deblokadu računa. Dakle, vlada u ovom trenutku radi na svojevrsnom financijskom rješenju koje bi omogućilo deblokadu kao prva faza. I to je ono što će se napraviti u sljedećih nekoliko tjedana. Druga faza će se odnositi na zajednički dogovor između brodogradilišta, vlade i naručitelja brodova s ciljem iznalaženja adekvatnih financijskih sredstava koje bi omogućili dovršetak tih brodova. Cijela namjera i motiv da se mi u ovo uključimo je temeljena na jasnoj financijskoj konstrukciji koja bi u trenutku kada se brodovi završe i kada ih naručitelji plate omogućila državi da u ovoj operaciji nema troškova.